današnjem evanđelju Lukinom suočavamo se sa Isusovim pitanjima, zvostrukim Isusovim pitanjima. Prvo Isusovo pitanje je koje postavlja apostolima je pitanje o mišljenju javnosti o njemu. Zapravo kao jedna vrsta ankete. Što ljudi misle o njemu? Tko je on? I odgovor apostola je na liniji da jeste jedan od proroka. Bio da Ivan Krstitelj ili neki drugi prorok. Isus zatim na toga prelazi na jedno puno dublje pitanje, koje je pitanje postavljeno svima nama. Prvo pitanje s kojim se mi u svom kršćanskom životu moramo suočiti svaki dan. Pitanje koje je kao jest ogledalo naše vjere. A vi, što vi kažete, tko sam ja? Ovo pitanje ne traži naše mišljenje, nego traži nešto puno sasvim dublje, iskustvo. Što vi kažete, tko sam ja? Petar daje odgovor u ime sviju. Ti si Krist, pomazanik Boži. Petar ispovijeda da Isus doista je Mesija. Jest onaj koji utjelovljuje Boga, Božju ljubav. Jest sama Božje lice, prisutnost među njima. Naravno sam je pitanje, imamo mi to iskustvo? To je pitanje našeg teta. Tko sam ja? Ja sam onaj tko je to iskustvo. Mi smo definirani sa sakramentima, pogotovo sa sakramentom krštenja, mi smo Kristovi učenici. Mi vjerujemo Isusa Krista, mi ne vjerujemo u neku ideju, nego u živu osobu. Naravno, povezano s time jest što nam je činiti. Mi kao kršćani smo pozvani svjedočiti Isusa Krista. Svjedočiti da Isus Mesija. Ali zanimljivo je Isusova reakcija nakon Petrova odgovora. Isus im poprijete, to nikom ne kazuju. Zašto ta Markova, ako smijem tako kazati, mesijanska šutnja? Zašto Isus ne želi da to navještaju, propovijedaju? Zato što nedostaje nešto. Isus jest Mesija. Ali koji Mesija? Isus je raspet i uskrsli Mesija. I prije Isusa i nakon Isusa bilo je puno Mesija, bilo puno spasitelja čovječa, bilo puno ideja osoba koje su nudili spasenje čovjeku, koje su nudili čovjeku istinski, pravi život, puninu života. Ali Isusov život želi pokazati, sam Isus želi pokazati da nema života, nema spasenja. Bez čega? Bez križa. Zato Isus govori, tko želi biti moj učenik, tko me doista želi nasljedovati, tko želi doista biti moj učenik, ne samo po papiru, nego u životu, neka danomice uzima svoj križ, neka ide za mnom. Tko želi svoj život spasiti, izgubit će ga. Tko izgubi svoj život, spasit će ga. Naravno, kad čovjek stoji pred križem, pred tajstvom križa, a križ po sebi, kad pogledamo mi križ, što mi vidimo? Vidimo patnju, vidimo trpljenje, vidimo umiranje. Vidimo bol, vidimo smrt. Naravno, postoje se pitanje, je li Bog ljubitelj patnje? Ne. Bog nije ljubitelj patnje. Ali, Bog koristi patnju kao sredstvo svoje ljubavi. Kao sredstvo, način kako Bog pobjeđuje zlo i grijeh. Bog se odrekao nasilja. Bog ne koristi nasilja da bi pobjedio zlo. Patnja je dio našeg ljudskog života, jer ona je znak naše grešnosti, determiniranosti, ograničenosti. I čovjek može bježati od patnje ili jednostavno ignorirati s jedne strane, ili pokušati zaboraviti. Kako? Kako danas je modern čovjek nastoji čini. Bježući sa bijegom užitak, hedonizam. Užitak jednostavno nam doprinu da zaboravimo na patnju. Ali zaboravajući na patnju, to ne znači da patnje dalje ne postoji. I dalje postaje ono što čovjeka opterećuje. Križ sa Krista je način kako mi prevladavamo patnju. Mi ne bježimo od patnje. Mi je prihvaćamo. I na taj način je prevladavamo. Ali zašto prihvaćamo patnju? Prihvaćamo je kao sredstvo. Patnja nije cilj, smisao našeg života. Mi ne živimo da bi trpjeli. Mi ne vjerujemo da bi trpjeli. Ne, mi trpimo da bi živjeli. Da bi imali istinski život. Zašto? Jer to je način kako živimo ljubav. Jer ako gledamo križ, i ako što Isus sve riječi, ko zapravo želi svoj život spasiti, izgubit će ga. Zapravo, to je ono, možda najbolja riječ koja definira ljubav, kršćansku ljubav, je riječ sebedari,
sebe dati. A čovjeka sebe daje, a to je žrtva. Čovjeka se žrtvuje. Žrtva uvijek ostavlja trag patnje. Jer žrtva nije nekakav užitak. Žrtva znači sebe otkidati, davati jednostavno drugima. To je ono, kada imamo prednos drugome, da bi drugi imali život. Ono, dajmo drugome da drugi raste u životu, iako to nas košta. Mi svako se nas susreće sa svojim patnjama, svakodnevno, na različite načine. Postoje različiti nivoje patnje, ali mi patnju ne vidimo kao prepreku života. Mi daje to patnje smisla zato što je prihvaćamo kao put ka ljubavi, kao stvaranju smisla. To je imati život, to je kao ono slika sjeme. Sjeme ako se zatvori u sebe, ako nije spremno trpjeti, a to znači istrunuti u zemlji, ne može dati život. I smrt sjemena jest život novom sjemenu. Ali ako se sjeme zatvori, nije spremno umrijeti, ostaje samo, ostaje jednostavno, ne postaje znak života. To je način kako mi živimo Krista, kako se to sebe dali. Naše poslanje je svjedočiti sa Krista. Ali možda mi danas previše svjedočimo idejama, apstraktno. Ne možemo svjedočiti Krista koga ne spoznamo. A spoznati Isusa Krista ne znači imati mišljenje, nego živjeti ga, imati iskustvo njegovo. A samo iskustvo Isusa Krista možemo imati ako živimo poput njega. Ako činimo njegov izbor, ako prihvatimo njegov svoj križ, ako doista želimo biti znak toga, te Božje ljubavi, tog čistog sebedarja. Ako ne živimo za sebe, za svoje interese, svoj egoizam, ako živimo za druge. Mi da živimo jedno vremeno egoizma, interesa, gdje svatko gleda sebe. Biti kršćanin, znači prije svega onaj koji gleda zajedničko dobro, spasenje sviju. Ali nema toga bez patnje, bez sebedarja, bez žrtve. Žrtovati sebe za dobro drugih, za druge, kao što Isus Krist žrtvo sebe. Isus Krist je znak žrtve. Na taj način mi svjedočimo Isusa Krista. Imamo to iskustvo. Zato za nas križ je naše iskustvo Isusa Krista. Samo po križu naše svjedočanstvo je uvjerljivo. Jesmo znak nečega novoga. Novog neba, nove zemlje, nove stvarnosti. Božje prisutnosti. Ostajte mi ljubavi, miru, istini.